Na kraju rada očice treba odvojiti od igle. Da se ne paraju, moramo ih učvrstiti, odnosno završiti pletivo. Ja sam Adriana i pokazat ću vam kako završiti pletivo pravom očicom. Kada bi skinuli sada pletivo sa igli, one bi se vrlo lako i brzo oparale da ih se ufiksira. Potrebno je završiti pletivo. Završavanje pravom očicom u stvari je pletenje prave očice kroz dvije očice, a u njoj uvijek sudjeluje, u tom postupku uvijek sudjeluje i prva očica, dakle ne skidamo rubnu očicu, već se plete prava kroz drugu i kroz prvu očicu na isti način, dakle s lijeva na desno hvatamo nit i vučemo kroz obje očice prema sebi. Postupak je možda malo težak u početku, ali je potreban da se očice fiksiraju. S lijeva na desno hvatamo nit, vučemo kroz obje očice prema sebi i novo nastalu očicu na desnoj igli vraćamo ponovo na lijevu iglu. U procesu završavanja na desnoj igli imat ćete ili jednu očicu ili niti jednu očicu. Počnu li vam se gomilati očice na desnoj igli, znači da ste negdje pogriješili i da nešto krivo radite. Znači, kroz dvije očice provlačimo nit da stvorimo novu očicu. Obje skidamo sa lijeve igle, a novu očicu sa desne igle vraćamo ponovo na lijevu. To i meni malo teže ide ponekad. U svakom slučaju cijeli se postupak ponavlja do kraja reda, uključujući i zadnju očicu. Kroz dvije hvatamo nit prema sebi, novu vratimo nazad, pa se vrlo često može čuti da se ova metoda zove dvije skupa vrati, zato što se ta nova ispletena očica vraća na lijevu iglu. Vrh pletiva, odnosno pletivo koje je na onoj strani gdje ste završavali, je uvijek nešto malo jače zategnuto i nije elastično kao sam početak, pa nije loše kod završavanja pletiva malo opuštenije raditi da vam se ne bi javile razlike u širini na početku i na kraju. Kada imate zadnje dvije očice, pletemo i njih skupa pravo. I ja još ovu jednu očicu ponovo vratim na lijevu iglu i nju samu ispletem još jednom pravo. Nakon toga uzmete škare i odrežete na 20 cm opet da vam ostane dovoljno dugačko za uvlačenje niti. I razvlačite očicu toliko široko dok kraj niti gdje ste odrezali ne izađe kroz očicu van. Zategnete i to je vaš završeni uzorak. Ovo je bilo završavanje pravom očicom. Nadam se da ste me uspjeli pratiti i da se vidimo uz nove lekcije. Ako već niste, pretplatite se na moj kanal za objave koje slijede, a kliknite i na zvonce da dobijete obavijest o tome. Napišite mi svoje mišljenje i pitanja u komentare ispod. Pratite objave na društvenim mrežama, pletite i uživajte!